smo mi svi u jednoj vrsti sna. Ima li naš um neku drugu spoznaju od ove koju mislimo da živimo? Kao i uvijek, probat ću sve pojednostaviti, bez previše imena ili teških riječi, mislim onih stručnih. Objava je subliminacija svega što sam naučio, pročitao, pogledao ili u razgovorima saznao, a podosta i doživio. Piše Jasmin Ljubunčić, autor teksta koji slijedi. Uživajte. Mnoge istočnjačke religije u svojim učenjima, ali i u spisima, tvrde da smo mi u biti u jednoj vrsti kolektivnog sna. Cilj našega života je da se probudimo iz tog stanja što je poprilično teško. Buđenje se svejedno po tom učenju dogodi kada umremo, odnosno duša izađe iz ovoga fizičkog tijela. Mnogi uspiju na kratko biti budni uz razne tehnike meditacije ili uz pomoć nekih psihodeličnih supstanci. I lucidan san je jedna vrsta buđenja, mada to zvuči poprilično zbunjujuće. Spavaš, a u biti si budan. Mi znamo da postoji nešto, mada mnogi o tome šute, jer se boje izopačivanja iz društva, pa radi o tome šute ili tek se povjere samo nekima. Zašto je tomu tako? Mi imamo društvo koje je strogo kontrolirano od vlasti, religije i društva. Tko pokuša da izađe izvan tih okvira, biva izvrgnut, ruglu, pa i izopačen iz svog socijalnog okruženja, i to sa raznim ružnim etiketama koje ga trebaju poniziti i diskreditirati. No mi svejedno sanjamo, ali ne samo to, mi kada doživimo kliničku smrt, ulazimo u neki drugi svijet. Neki se ne sjećaju detalja, a to ovisi o mnogo čemu. Recimo o našim uvjerenjima, koja svjesno potiskuju traume koje su dovele do kliničke smrti. E sada smo načeli bit teme. Medicinska hipnoza. Dakle, doktori koji se bave psihijatrijom ponekad koriste hipnozu kako bi prodrli u um pacijenta, ne bi li otkrili što im se u prošlosti dogodilo, a sve sa ciljem da otklone razne psihičke traume. Tu je vidljivo da um svjesno štiti sebe i potiskuje neugodna iskustva koja proizvode stres. Ja bi to nazvao prirodnom odbranom fizičkog tijela od stresa koji bi mogao psihosomatski uništavati fizičko tijelo. Raznim tehnikama opuštanja doktori uspijevaju u većini slučajeva doprijeti do tih trauma i onda ih izanaliziraju i tako pomognu pacijentu. Znači, ovdje doktori pozitivnim sugestijama utiču na vašu svijest. Dakle, i to je manipulacija sa našim umom. Nažalost, budite sigurni da drugi oblici društvenih struktura ne propuštaju ovu spoznaju i sigurno je na različite načine koriste kako bi vas držali u pokornosti. Vratimo se mi pozitivnim učincima hipnoze. Doktori su često slučajno ušli malo dublje
u stanje hipnoze. Otkrili su da neki pacijenti pričaju o događajima od prije puno godina nego li su se oni rodili. Isprva se mislilo da je to samo kreacija uma koji se odupire nekim spoznajama, odnosno da se tako brani od trauma. No polako su se doktori počeli zanimati za taj fenomen i počeli istraživati ono što bi im pacijenti govorili. Rekli bi ime koje su tada imali, gdje su živjeli i sa kim i kako su umrli. Kada bi išli po matičnim knjigama provjeravati, našli bi imena tih osoba kao i neke druge podatke. Ipak su bili oprezni jer su mislili da su možda pacijenti pronašli podatke u nekim medijima pa ih upamtili. Tada su počeli znanstveni pristupi toj pojavi. Upamtio sam jedan slučaj. Otac i sin se nikako nisu mogli podnijeti u ovome životu. Otac je išao psihijatru gdje je podvrgnut hipnozi. U ovome životu nisu našli uzrok problema, pa su išli dublje i našli su uzrok. Bili su obojica vojnici u Napoleonovoj vojsci. Vojnik kojeg je na smrt ostavio otac u ovome životu, sada mu je sin. Vojnik je zadobio smrtonosnu ranu u trbuh, a ovaj ga nije mogao spasiti. Tražio je pomoć, ali oko njih nije bilo nikoga. Zakopao ga je ispod nekog drveta u jednom mjestu koje je znao kako se zove. Doktor je tada tražio od jednog kolege da hipnotizira njegovog sina, ništa ne govoreći, osim do kojeg perioda treba ići. Uveli su ga u stanje hipnoze i ta osoba je ispričala istu priču, samo iz tijela umirućeg vojnika. Povezali su se s arheolozima iz mjesta gdje je taj vojnik poginuo i gdje je sahranjen. Nakon nekog vremena uspjeli su pronaći mjesto ukopa koje nije bilo duboko. Našli su kostur i dijelove metalne opreme i olovnu kuglu koja je bila u predjelu trbuha. Ima mnogo primjera sa ovakvom vrstom potvrda diljem svijeta. Mnogi psihijatri sa zapada o tome su pisali knjige i radili dokumentarne filmove koje možete naći na internetu. Svi doktori potvrđuju da postoji duša i gdje prebiva za vrijeme između smrti i ponovnog rođenja. Točno opisuju sve šta i kako se dešava sa našim dušama. Osim hipnoze i raznih vrsta meditacije i drugih duhovnih tehnika, ljudska vrsta spoznala je i razne opijate. To su psihodelični pripravci koji ili izazivaju priviđanja ili drugačije tumačenje, potisnuti sjećanja. Ipak u svemu tome ima i nešto što vrijedi izdvojiti. DMT je takozvana duhovna molekula. Prvo je iz prirode sintetizirana 1931. godine, a tek posle je otkrivena u ljudskom tijelu.
u prirodnom okruženju nalazi se u pojedinim biljkama koje koriste šamani kako bi se povezali sa onostranim svijetom. Naučnici su istraživali, ali još istražuju ovaj fenomen. Naime, konzumacija ovih biljaka ili čistog DMT-a, svi koji su bili u stanju izmijenjene svjesnosti opisivali bi jednake doživljaje, mjesta, bića sa malom razlikom u osjećaju ugode. Jako mali broj njih se prestrašio, a drugi su postali pozitivniji i otvorenijeg uma i skloniji promjeni na bolje. Nakon tog iskustva više se nisu bojali smrti. Pogađate, vlast u svim zemljama najstrožije zabranjuje proizvodnju i prodaju DMT-a. Jedino vlade u svojim laboratorijama još provode strogo kontrolirane pokuse. A šamani, oni to koriste iz biljaka i pripravak se zove ayahuasca. Njih pogađate, naučni svijet i društvo ismijavaju. I za kraj želio bi navesti još jedan primjer snage hipnoze. Dva čuvena talijanska psihijatra 1980. godine hipnotizirali su jednog talijanskog zaštitara kojeg su oteli vanzemaljci. U tom stanju opisao je 6 otmica koje su i potvrdile kolege policajci i lokalno stanovništvo. Taj zaštitar je u hipnozi rekao da su ga hipnotizirali i rekli mu da se neće ničega sjećati. Nakon što je sve snimljeno video kamerom od strane te dvojice psihijatara, oni su mu utisnuli istu sugestiju da se neće ničega sjećati, osim ako mu oni ne kažu ključnu riječ. Sada se zamislite, šta ako su nama tako nešto napravili? Sa kojom namjerom? I šta mislite kada bi svi išli na regresoterapiju i tražili da nas probude? Koje bi sposobnosti imali i da li bi poslije toga itko mogao sa nama vladati? Eto, razmislite i ne podcjenjujte svoje snove i vizije, jer onostrano vam sigurno nešto želi poručiti. Jer kako kaže Biblija, Bog je stvorio svijet vidljiv i nevidljiv. Hvala na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!